Dragi moji gledatelji, u današnjoj emisiji ću vam govoriti o nevjerojatnim zdravstvenim blagodatima redovitog uzimanja samoga cinka. Nažalost, jako malo vas zna koja je funkcija minerala i vitamina u tijelu, a vjerujte mi na riječ. Oni su ključni zašto smo mi zdravi. Mi kada njih nemamo u tijelu, imamo more ovih problema, praktično svaka bolest se može povezati sa nekim od kroničnih nedostataka bilo kojih minerala i vitamina i ostalih nutrijenata, a danas ću vam specijalno govoriti o samome cinku. Cink je element u tragovima koji je prisutan u svim našim organima i tkivima, kao i tjelesnim tekućinama. Ljudsko tijelo sadrži između 2 i 3 grama cinka. A najveće koncentracije se nalaze u skeletnim mišićima, kostima, jetri, bubrezima, koži, prostati i mrežnici oka. Cink je neophodan za pravilno funkcioniranje tijela jer je sastavni dio više od 300 enzima i prisutan je gotovo u svim biokemijskim procesima. I kad malo bolje pogledate, vidite da njega imamo i u kostima, i u mišićima, i u jetri, i bubrezima. I kada god vi iscrpite cink iz vašeg tijela, normalno će svi ti sustavi početi patiti. To je u potpunosti sasvim jednostavno. Jedan od onih uloga cinka u vašem tijelu, što veliki broj vas itekako dobro zna, biti će jačanje imuniteta. Cink je jedan od onih najjačih modulatora i načina pojačavanja imunoloških stanica u našem tijelu i unosom cinka u naše tijelo sigurno ćemo imati bolji imunitet. Dalje što možemo reći? Cink je kontrolor prometa u organizmu. Zamislite cink da ovaj mineral nadgleda procese unutar stanica, uključujući funkciju enzima. Enzimi su pak proteini koji omogućuju i reguliraju sve važne kemijske reakcije u tijelu. Bez enzima ne bi bilo diobe stanica, rasta, niti funkcija procesa u tijelu. Cink je neophodan za funkciju nečega što se naziva superoksid dismutaza, jedan od najvažnijih antioksidativnih enzima koji štiti stanice od oksidativnog stresa. Prevedeno znači, svakodnevno, svake minute, svake sekunde, milijarde procesa se događa u našem tijelu na molekularnoj sitnoj razini. I upravo je taj cink odgovoran kako neki enzimi normalno funkcioniraju ili ne funkcioniraju. Zato se on naziva i kontrolor prometa u našem tijelu. Isto tako, cink je ključan za zdravlje vaše kože. Ako je razina cinka u tijelu niska, možete biti skloni kožnim problemima, poput psorijaze, ekcema, dermatitisa, bora i staračkih pijega. Cink također sudjeluje u sintezi kolagena, proteina koji je osnovni građevni blok kože, krvnih žila, kostiju i drugih vezivnih tkiva. Za zdravlje kostiju i mišića cink također igra glavnu ulogu, pomaže u rastu i mineralizaciji kostiju, a istraživanja pokazuju da cink može potaknuti obnovu kostiju u slučaju osteoporoze. Cink je nevjerojatno bitan, moji dragi gledatelji, za funkciju hormona u našem tijelu. Koliko puta ste otišli kod vaših liječnika, možda imate kroničan nedostatak cinka, a imate more hormonalnih poteškoća. Funkcija hormona ne radi i kod muškaraca i kod žena. Specijalno će ovo biti vezano za plodnost. Plodnost i muškaraca i žena je vezana za normalnu funkciju cinka. Često imate problema sa plodnošću, ne znate za adekvatnim unosom cinka da bi se poboljšali vaše stanje. Nažalost, to je takva činjenica. Dakle, cink pomaže funkcioniranje hormona i poboljšava plodnost našeg tijela. Isto tako, cink je esencijalan za zdravlje prostate kod muškaraca. Ovaj mineral sudjeluje u regulaciji spolnih hormona, kao što su testosteron i estrogen, te je bitan za zdravlje jajnika i testisa. Cink također podržava sintezu inzulina, hormona koji je ključan za regulaciju šećera u krvi i održavanje ravnoteže energije u vašemu tijelu. Ono što nećete vjerovati, cink kao takav, to će biti, ovo sve što vam govorim, funkcije samog cinka, vi kada to ne radite kako treba, to su sve kronični nedostaci cinka, pa onda ćete imati simptome svih ovih problema. Isto tako, cink je nevjerojatno bitan, moji dragi gledatelji, za funkciju vida, sluha, okusa i mirisa. I kada god imate problema i sa vidom, i sa sluhom, i sa okusom i mirisom, često imate problem sa nedostatkom cinka. Kada je to netko povezivao od vas kroničan nedostatak cinka sa ovim vrstama poteškoća? Možemo reći, također cink igra ključnu ulogu u neurološkoj funkciji. On je neophodan za pravilno funkcioniranje mozga i mentalne procese, uključujući pamćenje i koncentraciju. Cink je poznat po svojoj ulozi u smanjenju simptoma anksioznosti i depresije, a pomaže u borbi protiv neurodegenerativnih bolesti mozga kao što su demencija, Alzheimerova bolest, Parkinsonova bolest.
sve studije, danas ima sve više i više tisuće novih studija svake godine dolazi da jednostavno ovaj loš način života je ova loša prehrana koja nema ništa minerala i vitamina u tijelu, normalno nakon određenog broja mjeseci i određenog broja godina uzrokuje sve ove probleme. I onda mi to najčešće potpuno pogrešno liječimo, a može biti super jednostavno sa promjenom načina života. I nećete vjerovati, moji dragi gledatelji, cink kao takav igra ključnu ulogu u zdravlju usta, usne šupljine, zubi i slično. Htio bih zapravo reći, cink ima stotine bitnih funkcija u našem tijelu, ovo su neke od najučestalijih, sve što vi trebate, uzimate hranu bogatu sa samim cinkom ili uzimate kvalitetne dodatke prehrane bogate sa cinkom. Ono što bih vam tu preporučio, neka osnovna preporučena dnevna doza cinka, za muškarce će biti oko 11 mg dnevno, za žene oko 8 mg dnevno i to je nešto što je nekako standardno preporučeno. Generalno, kao i uvijek, moji dragi gledatelji, učite se, educirajte se o zdravom načinu života i mnoge ove bolesti će super jednostavno nestati sa ovakvim sigurnim i prirodnim načinima liječenja kao što je unos i minerala i vitamina u vašem tijelu. Zadnjih 25 godina usavršavam specijalne načine liječenja mojih pacijenata. Danas mogu reći sa velikom srećom i zadovoljstvom, liječim i pomažem tisućama osoba diljem svijeta svake godine. Moji programi prirodnih liječenja i nutricionizma su napravljeni na osnovu moga iskustva rada sa pacijentima i izučavanja. Isto tako koristimo specijalne medicinske metode u mojoj ordinaciji ukoliko je to potrebno. Ali svi vi, moji dragi gledatelji, koji me dosta bolesti, dosta vam je bolova, tegoba, dosta vam je lošeg načina života, dosta vam je korištenja kemijskih, sintetskih lijekova koje čine sve gorim, lošijima i da nikada se zapravo ne možete izliječiti. Nazovite Mari Lab Centar iz Zagreba u Hrvatsku. Na broj telefona +385 98 917 9200. Ovo su moji brojevi telefona moje ordinacije. Javite se slobodno i Viberom ili Whatsappom. Ili posjetite nešto što se naziva mariolab.hr. To je moja službena oficijalna web stranica gdje imate danas kupiti čak tri moje knjige koje se nazivaju Isprekidani post, Tajna zdravlja i dugova, što je prva knjiga, i druge knjige se nazivaju Čudesni prirodni lijekovi, prvi dio, i Čudesni lijekovi, prirodni lijekovi, naravno drugi dio. Moje znanje i iskustvo koje stječem desetljećima sam stavio u moje knjige, ali primarno vam želim reći, svi vi koji ste sami slušali iz Amerike, Sjeverne Amerike, Južne Amerike, Azije, Europe, Afrike, Australije možda, znajte da možete odmah sada nazvati moju ordinaciju, jer vam ja danas upravo radim svakodnevno sa pacijentima iz cijelog svijeta. I mislim da imam veliko znanje da vam za vaše potrebe napravim specijalni program liječenja. U ordinaciji se možete doći, ali isto tako ne morate dolaziti u moju ordinaciju jer vam svakodnevno radim upravo ove telefonske konzultacije. Ja vam u ordinaciji prema vašim potrebama sastavim program prirodnog liječenja nutricionizma i kompletan program dobijete direktno na vaš e-mail zajedno sa mojim knjigama i onda ćete prvi puta u životu znati kako se sa zdravim načinom života i prirodnim lijekovima liječite prirodno, sigurno i bez nuspojava. I vjerujte mi na riječ, ako pratite moje programe prirodnih liječenja, praktično ne postoji niti jedna bolest na ovom svijetu koja se ne može prevenirati i spriječiti na potpuno prirodni i siguran način.